Kazao se kao kamen spoticanja za vladajuću većinu, evo kako će se razriješiti taj problem? No, ja ga ne bih tako nazvao, imamo 23, 24 odbora, znate, malo previše nego što je bilo kad sam ja došao u Saboru i kada se moglo puno bolje raditi sa manje odbora, ali jedan odbor sigurno neće činiti čuda, niti ako se dobro riješi, niti ako se loše riješi, jer i onako vi vrlo dobro znadete da odbori nemaju takav značaj kao što bi trebali imati. Što je dobro, a što loše? Kod odbora, kod odbora, kod odbora. Sad ste rekli, ako se dobro riješi, ako se loše riješi. Što je dobro, što je loše? Da. Dobro je, ne dobro je, nužno je. Ako se riješi, kao što se riješilo za nje 24 godine. Znači, ako se pita klub nacionalnih manjina i na osnovi toga što mi kažemo, uvijek vlade desnog, lijevog centra, pa i čak i naglašenog desnog centra, uvijek su slijedili naše prijedloge. Uvijek su se ravnali po našim prijedlozima. Ja ne vidim zašto baš ova vlada sada bi trebala imati jedan drugačiji protokol, jedan drugačije mišljenje. No, jer da je prvi... koalicijski partner novi to ne želi da se to nastavi tako. Pa ne, ja znam da ne želi da se to ne napravi tako, ali međutim, zašto želi da se to ne napravi tako? To je ono što ja ne uspijevam shvatiti, razumijete? Jer ako su to etnički razlozi, onda, prostite, ali tu ja, vade retro, jel? A ako su, međutim, razlozi, da SDSS, odnosno gospodin Pupovac, ne pripada vladajućoj većini, ona ista stranka, jel, koja sada kaže da ne može gospodin Pupovac biti predsjednik, je ta koja je rekla da SDSS ne može biti dio većine. Kako bih rekao, cirkularno je to nekako, jel, tako da ja ne shvaćam, jel da, takvu stvar da se nekomu zabrani da bude i onda kaže budući da nisi, onda ne možeš biti. Ne, dajte molim vas, budimo jednostavni. Napravimo kao što se radilo 24 godine. Tu, kako bih rekao, u Hrvatskoj demokracija nije, ne traje stoljećima, jel da? A nešto što traje 24 godine znači da je ipak važno, jel da? Da ipak je stvorilo jednu tradiciju i ja ne vidim razloga da mi odustajemo od te tradicije. Neće past nikakav svijet ako mi, ako ćemo mi staviti nekoga iz SDSS-a, iako nije u vladajućoj koaliciji, da ga stavimo za predsjednika odbora. I zadnja stvar koju želim reći, mislim da bi bilo dosta pogrešno igra se sa onim komu će pripadati, da li oporbi ili većini, da li će pripadati ovaj odbor, u čijoj će kvoti biti. Vi znate da kvote su nešto proizvoljno, nešto, mi govorimo stalno tim kvotama kao da one postoje, o kvotama se dogovaraš, jel da? Omjeri su dani, ali ne koji će odbor biti u kojem dijelu. Ali prebacivanje odbora za ljudska prava i prava nacionalne manjine, koji uvijek pripadao većini, uvijek pripadao kao odbor većini, pripada, sad prebaciti ga u oporbi, po mom mišljenju bi bilo, kako bih rekao, ajde da nađemo jednu riječ, infantilno. A je onda vi razgovarate u klubu na nekom drugom kandidatu za taj odbor ili vi ostajete pri svom prijedlogu, da li se tu možda planirate nekakav korak natrag? Pa čujte, pogledajte, mi
siguran sam da ćemo ostati pri ovom prijedlogu. Vi znate kako se glasa na klubovima, niste nikad bili na klubovima jer novinari ne idu na klubovima, na klubovima se ne glasa dizanjem ruke ili što ja znam, nego razgovara se, onda se kaže ima neko protiv i tako se, jer to je, klubovi su mjesta gdje su ljudi koji misle isto ili slično. Znači, ali ako će nas pitati da glasamo, onda ćemo mi glasati. E, i ako mi smo rekli naše mišljenje, i to je bio isti dan kada je rečeno mišljenje, kada je prihvaćen prijedlog od gospodina Plenkovića da ja imam mjesto koje imam, potpredsjednika Sabora, taj isti dan smo govorili o toj istoj stvari, istom metodologijom, imali nešto protiv i tako dalje, tako da što se mene tiče stvar je riješena i rekao bih idemo dalje, ali tradicija idemo dalje je malo ne donosi veliku, malo ne donosi sreće. Gospodine Radin, predsjednik Domovinskog pokreta, evo, stajao je prije 15 minuta na mjestu na kojem ste vi izričito rekao. Bio odbor za ljudska prava i prava nacionalnih manjina u oporbenoj kvoti ili vladajućoj kvoti Milorad Pupovac ili bilo tko iz SDSS-a, da Domovinski pokret je neprihvatljiv na čelu tog mjesta. I vi nemate nikakav problem biti u vladajućoj većini sa takvom stranom. Ma ja bih rekao tako, postoji jedan izraz, neka Domovinski pokret glasa protiv. Hvala.